Evo, večeras nam je crkva dala jedan kratki Markov odlomak, da kroz njega dođemo bliže Bogu, da nam nahrani našu duhovnu glad, da nam prosvjetli naš um, da nas osnaži, da možemo živjeti snagom Božjom. Jer u istinu, kad se pustimo Božje riječi, otkrijemo kako ne živimo samo u kruhu, nego u svakoj riječi koja izlazi iz Božjih usta. A večeras prva riječ koja izlazi iz njegovih usta je: hoće li tko za mnom, neka se odreče samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Nekoliko malih detalja u rečenici koju smo mi svi čuli, ali da bismo je razumjeli, valja je odslovkati, valja je razdrobiti, valja se s njom susresti dio po dio, da to dođe do nas. Jer ako je uzmemo ovako, bez jednog takvog podrobnog, pozornog pristupa, ona prođe pored nas i to vam je kao konzerva puna hrane koju nosiš u džepu. Ima puno hrane, ali te nije nahranila. Treba rastvoriti, treba je pustiti unutra i pustiti da nas hrani. Prvo što Isus kaže: hoće li tko za mnom? To je početak. Jer se za njim ne mora ići. Jer se za njim ide samo ako hoćeš. Ne ide se za njim ako neko drugi kaže ide tamo. Jer opet ja moram reći hoću ili neću. Čovjek je čudesno biće o svemu, apsolutno o svemu. O svakoj mojoj riječi mi možemo reći da ili ne. Što god da ja kažem, ali to vrijedi za sve druge. Što god da se dogodi, ja mogu dati svoj pristanak ili mogu reći ne. Mi smo bića sposobna za reći ne i za reći da. Imamo volju. Dana nam je volja. I volja je čudesna ljudska sposobnost odlučivanja. Prva stvar koju Isus kaže: ako hoćeš ići za mnom. Nitko ne mora. Ako hoćeš. Nema hoda za Bogom pod pritiskom. Samo ako ja hoću. I zato rečenica počinje: hoće li tko, ako tko hoće za mnom, nek napravi sljedeće stvari. Prvo, neka se odreče samog sebe. Isus ne kaže: hajde dođite za mnom, bit će vam lijepo. Ne obećaje kao što obećaju trgovci programima, stvarima, idejama: hodi za mnom, bit će ti dobro. Ne. Prva stvar je, trebaš se odreći samog sebe. Što to znači odreći se samog sebe? Tko će ići za njim ako se ja odrećem samog sebe? Tko onda ide uopće za njim? Što znači odreći se samog sebe? I jeste susreli ikad čovjeka koji se odrekao samog sebe? Ja mislim da jesmo. Ima puno ljudi koji su se odrekli samog sebe. Odreći se samog sebe znači učiniti jedan vrlo mogući, važni, doduše teški, ali važni korak u životu, to je iščupati sebe iz središta života. Gledajte kako mi živimo. Mi fizički pokazujemo da je središte svijeta tamo gdje sam ja. To je središte svijeta. Jer od mene je desno, desno, lijevo, lijevo, gore, gore, dolje, dolje. To gdje sam ja. Tako? Svatko od nas je središte svijeta. I svatko od nas doživljava svijet iz tog što mi jesmo i mi procjenjujemo, mi smo u središtu. Ali ima trenutaka, ima važnih odnosa gdje mi prestanemo biti središte svijeta. Pogledajte roditelje kad im se rodi dijete. Tko je u središtu? Dijete. Roditelji samo služe i nastavit će služiti barem 18 godina. Sve što zarade ići će djetetu u korist, sve njihovo vrijeme za spavanje poklonit će djetetu, sve njihov razgovor će biti o djetetu. Oni su se odrekli sebe da jedno mlado, novo biće može dobiti dobru šansu za život. Tako? Kad god nekoga volimo, mi se odričemo sebe i stavimo drugoga u središte. Kad prestane ljubav? U trenutku kad ja kažem: a što ja, a zašto meni ne, a kako ne paziš na mene, kad se ja vratim u središte, tad prestane ljubav. Ljubav počinje kad ja iziđem iz sebe, kad ja postane manje važan, kad je drugi puno važniji, kad mi je drugi u glavi više nego ja samom sebe.
Mi to znamo u našim ljudskim odnosima. Mi se odrećemo sebe, a da nismo donijeli odluku, ja ću se sad zaljubiti u Maru, pa ću se odreći samog sebe. To se dogodi. I mi iziđemo iz sebe. Isus kaže, ako hoćeš ići za mnom, ti možeš to svojom voljom napraviti. Zašto on to kaže? Zato što smo mi stvoreni ne za same sebe. Mi smo sebi premalo. Mi nismo dostatni samom sebi. Mi trebamo više od sebe. Nama je potrebno više nego što mi jesmo i što možemo i što znamo. Više nam je potrebno. Iz toga se punina ljudskog života dogodi kad mi otkrijemo u što ja mogu dati, usmjeriti sebe i svoje snage. Ništa nas tako ne ispunja kao kad zaboravimo sebe i damo se u nešto. U obitelj, u posao, u ljubav, u dobrotu, u neko zvanje. Ma tisuće stvari gdje mi možemo sebe dati. Dajući sebe mi otkrivamo da dobivamo puno više. Ako ste primijetili ljude koji sebe ne daju, nego samo skupljaju, to su izgubljeni ljudi. Doće nam oni kasnije u drugoj rečenici, dočekat će nas to pitanje kako izgleda život kad ne dam sebe. Kako izgleda život kad sam ja u središtu i kad se sve mora vrtjeti oko mene? Neka se odreče samoga sebe. Ovo nije negativno mišljeno. Odreći se samog sebe i trebaš zanijekati sebe. Ovo je mišljeno. Pronađi zašto, u što hoćeš uložiti svoj život. Nama je posve jasno, ako hoćeš ići za mnom, ti možeš svoj život uložiti u to što je meni važno. U to zašto te ja šaljem? U to što sa sobom nosi hod za mnom. Odreći se samog sebe. Sljedeća stvar koju Isus traži, to je neka uzme svoj križ. Ne može se živjeti život ako ne uzmem na sebe svoj križ. Jer život svaki ima križ. To znači, sve ono što ja budem htio dobroga napraviti, nosi sa sobom prepreke, opreke, nosi sa sobom neprijateljstva koja su vezana uz svijet, uz druge ljude, uz vlastite nesposobnosti, uz napasti. I ja moram na sebe uzeti teret da učinim dobro. Moram se izboriti za dobro, za slobodu. To čini svaki roditelj, boreći se da ima posao, da može othraniti svoje dijete. To je naš križ. Ono što je nama jako važno, to je prepoznati svoj križ. Ima ljudi koji na sebe uzimaju tuđi križ. I onda ga ne mogu iznijeti, i onda ne znaju što će s njime, i drugi ne ostane razriješen, drugi ima i dalje svoj križ, a mi smo potrošili vrijeme. Dakle, jako je važno znati koji je moj križ. Zato nam je potrebno razlučivanje, rekao bi Papa Franjo. Dugo vrijeme, boravka u Božjoj blizini, razgovora s drugima koji su nam otvoreni, nam pomažu da vidim koji je moj križ. A moj križ se uvijek veže uz moje glavno poslanje, uz dobrotu koju ja hoću učiniti u svijetu. Tu se veže moj križ. Neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. I ovo isto tako jednostavna rečenica, ali nju treba isto razumjeti vrlo, kažem, doslovno, ono, doslovno, skroz. Ne kaže Isus, nek ide pored mene. Ne kaže, nek ide ispred mene. Neko ide za mnom. Ne kaže, nek ide za nekom idejom, nego za njim. Ovo je nama krupno i važno. Ovakav život može biti ispunjen samo ako odlučim ići za njim koji se zove Isus i kojega mi zovemo Krist, Spasitelj, Mesija. To su ti nekoliko jednostavnih preduvjeta da idemo za njim. Na koga se to odnosi? Na onog ko hoće i za njim. Posve jednostavno. To nije ograničeno samo na papu Franju ili na nadbiskupa ili na vašeg župnika ili na redovnike. To je za svakog ko hoće i za njim. Tko hoće, tko se odluči, tko misli da je otkrio da je za njim ići smislenije i bolje nego li za nekim drugim. Gledajte što Isus zna u dubini naše duše. Mi smo ljudi takva bića da mi možemo hodati. Imamo noge, imamo mišiće, ali mi ne znamo kamo bismo išli.
I onda ako ja ne znam kamo ću ići, onda ću otići na vrlo različite puteve, jer mi se ovaj učini privlačnim, jer mi je onaj nešto rekao, jer mi je ovaj povukao za sobom. Ima ljudi koji idu na sve različite strane ne znajući što će ih dočekati, jer su povjerovali nekom za koga su mislili da mogu povjerovati. Susreli ste ljude koji su hodali 10-20 godina jednim putem i otkrili, pa to je krivi put, pa to je stramputica. Ima puno ljudi koji su potrošili vrijeme hodajući u krivom pravcu. To je ono što Isus otkrio dok im je došao i rekao, obratite se. Obraćanje nije ništa drugo doli doći na raskrsnicu i reći, pa u onom pravcu je sve bilo krivo, ja se moram okrenuti, jer ako idem dalje u tom pravcu, sve idem u gore. Ići za njim, to je za nas mjerilo. Kršćani nemaju nikoga drugog za kim mogu ići osim za njim. To je krupno, to je važno. Ne može se ići za nekim drugim. Jer onda nisam više njegov, nego nečiji drugi. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene i evanđelja, spasit će ga. Ovo je pojašnjenje ovoga gore, što znači odreći se samog sebe. Odreći se samog sebe znači dati život za što? Za njega i za evanđelje. To je čudesno. Kad ja dam život, ja ga dobijem natrag. To je najčudesnije što se događa. Ako ga ja želim zadržati za sebe, ja ga izgubim. To vam vrijedi u puno drugih stvari u životu kad se netko ne da ničemu i kad čuva samog sebe, istroši se nikakve koristi i izgubi sve. Nakon toga dolazi jedna vrlo važna rečenica koja je isto tako jednostavna, ali je značajna, važna, traži od nas da je razlomimo. Što koristi čovjeku steći sav svijet, a životu svome nauditi? Kad Isus ovo govorio, uopće nije postojala mogućnost da bi itko od njegovih slušatelja mogao pomisliti da će netko htjeti sav svijet za sebe. 2000 godina kasnije mi vidimo da ima ljudi koji imaju golemo bogatstvo i nije im dosta. Hoće sav svijet, hoće sve više. Mi živimo u svijetu koji ima vrlo malo ljudi koji imaju golemo bogatstvo cijeloga svijeta i najveći dio ljudi imaju vrlo malo. To je svijet u kojem živimo. Kao da je Isus rekao ovo za naše vrijeme. Ima ljudi koji će htjeti cijeli svijet za sebe. Sva bogatstva, sve izvore vode, svu energiju, svo zlato, svu dragocijenost. Zašto? Nama možda to nije jasno, mi to nikad ne bi napravili, ali mi ne možemo ne vidjeti da je svijet takav da u njemu ima takvih ljudi. Čak možete imena kazati, nije ih potrebno spominjati na glas. Ali kaže Isus dalje, što mu to koristi? Koju korist će imati čak i kad bi uspio steći sav svijet, a životu svome nauditi? Nama nije lako razumjeti ovu rečenicu jer zapravo ni mi ne vjerujemo da čovjek naudi sebi ako stječe. Mi svi vjerujemo, tako se ponašamo, da ćeš zaštititi sebe, da će ti biti bolje ako stekneš nešto novca, neku imanje, neku kuću, jer što više steknemo, to onda smo zaštićeniji, onda smo ugledniji, onda nas društvo manje i teže može napasti. Pogledajmo oko sebe, živimo u svijetu u kojem postoji gramzljivost, pohlepa, imati uvijek više nego drugi. To je svijet u kojem živimo, ni mi nismo daleko. I mi možda u malom svijetu se slično ponašamo. I na taj način se pokazuje da nismo dobro razumjeli što Isus hoće reći. Mi možemo okrenuti pitanje i reći, dobro, kako mi to možemo nauditi sebi? Kako to ljudi sebi naude? Kako oni oštete svoj život?
I tu nam se otvara golemo područje i zapravo opažamo da uglavnom mi sami sebi naudimo. Da uglavnom mi sami sebi život otežamo. Uzmite ljude koji su se dali u stjecanje imanja. Rade, zarađuju, trče, nemaju pauze. Ja sam te ljude svojim očima vidio, susretao sam ih. Bio sam davno prije kapelan u Njemačkoj, davno susretao naše ljude koji su našli neki način da zarade kruh, otvorili su primjerice restorane. Oni nisu imali pauze. Oni su radili dan i noć, subotom i nedjeljom i ponedjeljkom i svaki dan. I kada mi svećenici došli kod njih jedan put godišnje blagosloviti im restoran, no smo htjeli da dođemo, da vidimo kako oni imaju dobre restorane, kako su zarađivali, pitali ih, a dobro, kad ćete vi živjeti? A moj velečasni, treba zaraditi, moramo kuću napraviti, treba djecu odgojiti, ali kad ćete vi živjeti? Ali moj velečasni, doći će vrijeme. Ja sam svojim očima gledao kako ti ljudi, želeći živjeti, gube život. Nemaju ga. Nemaju slobodnog vremena, ne znaju slaviti život, ne znaju sjesti zajedno i razgovarati. Oko njih postoje djeca koja trebaju njihovo vrijeme, njihovu pozornost, njihovu ljubav, nježnost, ali to nemaju kad dati. U njima samima njihovo tijelo traži da se odmori, da se naspava, da se protrče, da se jednostavno živi dobrim život. Oni nemaju za svoje tijelo vremena. Njihovo tijelo trpi. Ja gledam ljude oko sebe koji svoj život uništavaju, želeći život, ali ne znaju kako. Uništavaju sami sebe. Na koncu, veliko, široko iskustvo mnogih ljudi u našem životu je da živimo na krivi način. Krivo se hranimo, krivo odmjeravamo što je rad, što je odmor, krivo odgajamo djecu, krivo sjedimo, krivo... Imamo tisuće stvari što radimo na loš način i u dana otkrijemo to je bilo krivo. Tko god ne zna dobro organizirati svoj život, jednog dana otkrije da je naškodio samom sebi. I što se onda dogodi? Ono što si stekao ne može ti zamijeniti to što si izgubio. Htio si steći da imaš zaštićen život, odjedan put si dobio neku bolest koju više ništa od toga što si stekao ne može izliječiti. Život nam je dan da ga živimo. Ako se vratite na početak, vi ćete vidjeti kad je Bog svoj narod koji ga izveo iz Egipta učio kako će živjeti, da stalno se vraća na to da moraju naučiti živjeti. A u to spada da moraš znati raditi, da moraš znati slaviti, da moraš znati poštivati roditelje i sve ono što stoji u 10 zapovijedi. To su elementarni zakoni za život. Tko prekrši to, neće Bog doći i kažnjavati ga. Prekršaj tih zakona je lom života. On je već sam slomljen. On je već sam po sebi kažnjen. Ako ja ne znam odmarati se, ja ću jednog dana klonuti i više ne mogu se ispraviti i to je najveća kazna jer nisam znao živjeti. Gledajte što Isus hoće. On hoće da mi naučimo živjeti sad, kad živimo. Jer život je čudesan. Život mi dobijemo, ali ga nismo naučili živjeti. Jedan zadataka života je da ga živim i naučim kako ga treba živjeti. Jer ne mogu ja živjeti na probu, pa ću danas probati, ali meni to dobro da ja radim 30 godina u restoranu, pa ću nakon toga ići zapravo živjeti, ako to nije dobro promijenit ću. Nema povravka, nema povratka. Ne mogu ja vratiti se na početak. Se sjećam jednog važnog filozofa danskog koji negdje u 18. stoljeću govorio, imate propovjednika koji znaju kako bi propovjedali kad završi propovjed. To su vam loši propovjednici. Kao što ima ljudi koji znaju kako bi trebalo živjeti kad im se život slomije. Pa kažu, sinko moj, nemoj ko ja, nemoj tako. To je kraj. Mudrost je u tome da ja znam propovijedati kad treba propovijedati ili da ja znam živjeti sad kad živim jer ja
drugu šansu da počnem iz početka, neću dobiti. Zato je Isusova pouka važna, jer nas on sad kad živimo hoće naučiti što nam je to važno da živimo. Jer njegova nakana je da kaže, ja sam došao da vi imate puni život, da vi znate živjeti, da se ne obmanjujete, da se ne varate, da vas svijet ne obmani, jer svijet će vas prevariti. Jer svijetu nije stalo do toga da ti imaš dobar život, svijetu je stalo do toga da iščupa iz tebe tvoj život i da drugi od toga ima koristi. Bogu je stalo da ti imaš život. Što koristi čovjeku steći sav svijet, a životu svome nauditi? Mi smo naučili stjecati i mi znamo kako se stječe i znamo kako se zarađuje novac, ali jedan veliki dio ljudi ne zna živjeti. Ne zna živjeti. Ne zna živjeti u svojoj obitelji, ne zna razgovarati, ne zna podijeliti vrijeme, ne zna se radovati, ne zna šetati, ne zna otkriti čudesnost u prirodi, ne zna se odlijepiti od računala, ne zna živjeti. On hoće da mi naučimo živjeti, jer svaki takav promašeni život je moja pogreška koja se meni osvećuje. Što da čovjek dadne u zamjenu za život svoj? Nema ničega. Vi znate i čuli ste i vidjeli ste oko sebe i neki ste doživjeli, kad je život ugrožen, sve čovjek daje. Sve. Oni koji se sjećaju kad je bio rat, sve si ostavio. U vrećici je ostalo sve što imaš i bježao si spasiti život. To su znali u antici ljudi koji su bili moreplovci. Kad dođe oluja i kad treba spasiti život, sve se baca s broda. Sve žito, sve zlato, sve što imaš bacaš da spasiš glavu. Jer je život važniji od svega. I još samo da kratko se osvrnemo na zadnju rečenicu iz ovog teksta. Zaista kažem vam, neki od ovdje nazočnih neće okusiti smrti dok ne vide da je kraljevstvo Božje došlo u sili. Kad je kraljevstvo Božje došlo u sili? Došlo je s Kristom, ali silu smo vidjeli kad je njegov ubijeni život uskrsnuo. I oni koji su ga dotakli promijenili su i svoj kompletni život i ušli su u sasvim drugčiji život. Kraljevstvo Božje u sili je došlo i ostalo među nama. Na nas pada da naučimo živjeti tako da otkrijemo gdje je kraljevstvo Božje među nama u sili. Gdje je Božja sila koja nam može pomoći da naučimo kako živjeti. Kad god mi naučimo kako živjeti, onda smo u stanju, vraćamo se na sliku s početka, biti kao stablo. To znači iz zime ući u proljeće, pustiti da život ponovno proteče i donositi plodove u svoje vrijeme. Jer mi smo stvoreni da kroz nas u svijet uđu dobri plodovi. Usprkos tome što ima drugih koji će gramzljivo i požudno htjeti pokupiti sve, to je isto kao sa stablom. Stablo se ne osvrće na to koliko ministara je koliko pokralo, nego stablo daje u svoje vrijeme plodove. Nijedna naranča u dubrovačkom kraju neće prestati davati plodove zato što je neki ministar pokrao to i to. Na nas pada donositi plodove za koje smo stvoreni. Jel dao Bog da ovaj susret s njime kroz ovo kratko vrijeme za nas bude obnova uma i duha i tijela i nadasve obnova našeg uma kako dobro živjeti osvjetljeni Božjom riječju. Amen.